OMCO grupa je globalni tržišni lider u proizvodnji alata za izradu staklene ambalaže. Svaka treća boca na svijetu proizvedena je kalupom koji je izašao iz pogona koji se nalaze u Hrvatskoj, Rumunjskoj, Turskoj, Mađarskoj i Južnoafričkoj republici. Od te ukupne brojke, otprilike polovica kalupa izlazi iz naših pogona u Humu na Sutli, gdje na raspolaganju imamo ukupno oko 20.000 kvadrata industrijskih prostora. U Humu na Sutli zapošljavamo blizu 800 ljudi uz jednu od najviših razina robotizacije u regiji. Kako bi održali vodeću tržišnu poziciju, kontinuirano ulažemo u unapređenje proizvodnje kroz digitalizaciju i automatizaciju. Zbog specifičnosti proizvodnog procesa, transport materijala između proizvodnih faza dosad se obavljao ručno. Radi se o poslovima niske dodatne vrijednosti u kojima naši zaposlenici troše dragocjeno vrijeme. Kako bismo uštedili vrijeme i omogućili našim zaposlenicima da se posvete poslovima više dodatne vrijednosti, radimo na uvođenju pametnog viličara. Automatizirani viličar tek je prvi korak. Trenutno radimo na izgradnji nove proizvodne hale u kojoj planiramo dodatno povećati razinu automatizacije transporta, što se planira ostvariti nabavkom dodatnih automatiziranih viličara. Rad u skladištu je puno jednostavniji i lakši od kad smo dobili nove viličare. Trebalo nam je vremena da se naviknemo kako im zadati zadatke, ali sve je jednostavno i lagano. Romb Technologies je tvrtka nastala u okrilju Zagrebačkog fakulteta elektrotehnike i računarstva. Naše tehnologije temelje se na više od 20 godina istraživanja u području robotike, koji na kontinuiranom vlastitom ulaganju u algoritme i softver za autonomiju. Naša softverska rješenja koriste neke od svjetski vodećih tvrtki u području automatizacije, kao što je italijanski sistem Logistics. Zajedno s našim partnerom, tvrtkom VAR, osnovali smo V&R Automated Systems kako bismo pametna logistička rješenja učinili dostupnima i klijentima u Hrvatskoj regiji. VAR je zadužen za hardware, dok Romb razvija kompletno softversko rješenje. VAR je tvrtka sa preko 20 godina iskustva u servisu i prodaji viličara. VAR je zastupnik dva brenda iz Kion grupe, Baoli i Linde Hydraulics-a. Također u našem portfelju možete naći Baumann i Wacker Neuson. U svakodnevnoj interakciji sa klijentima tokom našeg 20-godišnjeg iskustva prije nekoliko godina, prateći svjetske tehnološke trendove, odlučili smo krenuti u područje automatizacije. Sa našim iskustvom sa tržišta viličara i inovativnim softverskim rješenjima tvrtke Romb Technologies nastala je naša tvrtka kćer V&R Automated Systems. Kroz našu tvrtku V&R Automated Systems po sistemu Brownfield investicije u mogućnosti smo automatizirati postojeće proizvodno-logističke procese naših lokalnih klijenata. Projekt implementacije pametnog viličara u proizvodnom pogonu OMCO bio je izazovan zbog potrebe za integracijom u postojeće procese. Morali smo detaljno proučiti tokove proizvodnje i transporta kako bismo što bolje razumjeli potrebe klijenta i ponudili rješenje prilagođeno baš njemu. To je značilo precizno planiranje putanja kojima se viličar giba kao integraciju s ručnim procesima. Pri tome ključnu ulogu igra visoka preciznost našeg softvera koja je bolja od 1 cm. U cijelom projektu maksimalno smo pažnju posvetili sigurnosti zaposlenika. Proizvodni pogoni i hale dinamičke su okoline, stoga naši viličari imaju više razina sigurnosti. Posebni senzori jamče da će viličar na vrijeme prepoznati predmet ili osobu koji bi mu se mogli naći na putu, te će se pravovremeno zaustaviti. Prosječna brzina gibanja je oko 5 km na sat, što odgovara brzini hoda čovjeka, te je poduzeto sve kako bi se eliminirala mogućnost da viličar skrivi nesreću na radu. Bitno je naglasiti da automatiziranje postojećih proizvodno-logističkih procesa stvaraju visoku dodatnu vrijednost postojećih operacija naših klijenata, odnosno kroz našu tvrtku V&R Automated Systems možemo postići veću efikasnost, produktivnost i na kraju krajeva ekonomičnost proizvodno-poslovnih procesa. Svi smo svjesni da živimo u vremenima manjke radne snage, odnosno da radna snaga koja nam je tržišno dostupna će biti prebačena na neke pametnije, efikasnije i bolje poslove, dok poslove u logistici, odnosno manipulaciji robe u našim proizvodnom logističkim procesima biti će pokriveni našim automatiziranim rješenjima. Našim klijentima uvijek naglašavamo da naša automatizirana rješenja imaju povrat investicije u roku od 5 godina.